Što se tiče Vučića i Kosova, pa gledajte, to pitanje korištenja registarskih oznaka je već godinama na dnevnom redu. Koliko sam ja razumio od ovoga što sam pratio noćas i rano jutros, kosovska vlada je odgodila za mjesec dana primjenu ove njihove odluke. Do tada vjerujem da će se to riješiti. Mi u svakom slučaju apeliramo na stabilnost, na mir, na razgovor, na dijalog, da ne dođe sada do nekih poteškoća između i napetosti pa i konflikta na sjeveru Kosova. To je naša generalna politika i mislim da na tome treba ustrajati. Detalje o ovome ćemo danas tijekom dana vidjeti, nemamo ih, tamo se to sve počelo odvijati tijekom jučerašnjega popodneva, a nisam do kraja siguran koliko je toga više medijski napuhano nego što je bila nekakva stvarna opasnost. Ja takve podatke za sada još nisam imao prigode vidjeti, a nešto sam vidio i čini mi se da je realno tamo bilo manje napeto nego što je izgledalo.